Zagorska lavanda. Nije to tako neobično, jer ova mirisna biljka traži osunčano ocjedito tlo, a upravo takav komad djedovine imaju Šimunkovići. Nadam se da će i drugi mještani prepoznati ovoga, da i u našem kraju uspijeva ovak atipična zapravo biljka koja je poznata više kao, kad se spomene lavanda, nekako imamo asocijaciju na otoke. Ovo je hvarski lavandin Budrovka. Evo, pokazalo se da super ovoga uspijevaju u našem kraju. Požeti su i posljednji cvjetovi. Voze se na preradu u destileriju. Lavanda je isplativa kultura, kažu, čak i za njih kojima je ovo hobi. Recimo ovih 889 sadnica koliko mi imamo, ima prinos nekakvih 2,5 do 3 litra eteričnog ulja. Znači i oko 35-40 litara hidrolata, to vam je cvjetna vodica. Kad nađete krajnje kupce, to vam je znači oko 13.000 kuna je prinos repromaterijala. A sad, ako vi izmišljate proizvode, radite proizvode, onda može biti više stuki veći iznos. Čak trećina poljoprivrednog zemljišta u Kumrovcu je zapuštena. Pogled s ovog imanja, na kojem je iskorišten svaki centimetar, puca prema središtu Kumrovca i dalje prema Sloveniji. Tamo treba tražiti dobra zakonska rješenja, kaže načelnik općine. Kriv je zakon koji nije znači jasan, koji jasno svakom vlasniku zemljišta ne uvjetuje da mora čistiti tu zemlju, da mora održavati tu zemlju. Ako je ne može održavati, neka je proda. To su dobro riješili u Republici Sloveniji. Mi bi sve trebali samo taj model preslikati na naše parcele. A od lavande se mogu proizvesti sapuni, svijeće, soli za kupanje, mirisni jastučići i ovih mjeseci aktualni dezinficijensi.